Pratite 7+. Potresne scene iz Donje Jablanice, Buturović polja, Fojnice, Kreševa i drugih BiH mjesta pogođenih poplavama bilježimo još uvijek. Ekipe su na terenu. Raščišćava se teren, a potraga za nestalima još traje. U našu zemlju stigao je i kontingent pomoći iz Republike Turske, pa će dio onih koji su ostali bez domova biti smješten u privremene kućice. Štete su nemjerljive, a da se ovakve tragedije ne bi dešavale, moramo razgovarati o preventivnom djelovanju, adekvatnim zaštitnim zonama i koracima koji se moraju poduzimati unaprijed. O tome ćemo večeras sa našim gostom, Sabidom Zekanom, profesorom na Rudarsko-Geološko-Građevinskom fakultetu. Dobro večer i hvala što govorite za HNŽ. Dobro večer i vašim gledalcima. Profesore, nakon razornih poplava situacija se ne smiruje, teren se još raščišćava, ekipe su i dalje na terenu, uzroci su brojni. Kako vi vidite ova dešavanja posljednjih dana? Nažalost, mi trenutno saniramo posljedice. Imali smo mnogo smrtnih slučajeva i hoću da kažem da se nismo naučili pameti iz 2014. Podsjetiću da smo imali 2014. katastrofalne poplave i također klizišta i prije toga 2010. također, pa mnogo godina ranije dešavalo se klizišta u Bosni i Hercegovini, ali ono što je interesantno da u zadnjih 30 godina intenzivnom gradnjom u, tako reći, predgrađima, u kotlinskim prostorima, u onim prostorima gdje ranije i nije bilo kuća ili neke druge infrastrukture, danas se mnogo gradi, imamo situaciju i nelegalne gradnje i mislim da je to jedna velika opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Nekontrolisana gradnja i nekontrolisana urbanizacija mogu biti novi problem za Bosnu i Hercegovinu u budućnosti. Radila su se istraživanja i vi ste u toj oblasti predložili određene mjere i radnje za kontrolu urbanističkih procesa i kontrolu padinskih procesa. Kakva metodologija bi se trebala primjenjivati, a za koju, vjerujem, ne treba mnogo novca, a opet koja bi u suštini postigla cilja, to je povećala sigurnost građana? Tako je. Mi smo već 2014. uočili određene nedostatke kad su u pitanju fenomen klizišta pa i poplava. Jedno s drugim je i povezano. Dakle, klizišta najčešće nastaju nakon ekstremnih padavina. Ali ne samo nakon ekstremnih padavina. Dešavaju se uglavnom tamo gdje nismo napravili preventivne radnje, gdje nismo uočili nedostatke, nismo kontrolisali padinske procese. I mnogo što još što treba da uradimo kad je u pitanju urbanizam. Mi smo tada uočili što je to potrebno uraditi kad su u pitanju urbanistički proces. S jedne strane imamo urbanističke procese koje najčešće vode općinske službe, ali nekad i nivo kantona ili federacije. Sa druge strane imamo kontrolu padinskih procesa, šta uraditi na padinama, kad, kako, na koji način. To su također pitanja za nas, eksperte, i vrlo često se dešava da tu nema jasne koordinacije. Mislim da moramo primijeniti jednu metodologiju koju smo mi ovdje na fakultetu već od 2014. objavili. 2017. smo dobili projekat od Federalnog ministarstva za obrazovanje i nauku koji je finansirao dati projekat. Publikovali smo metodologiju. Možda čak, ako mogu i podijeliti na vaš zaslon, probat ću da, ne znam da li vidite monitor slučajno. Ne, nažalost ne. Podijelit ćemo ponovo trenutak. Mi smo napravili određenu metodologiju. Dovoljno je, profesore, samo da nam kažete podatke. Evo, nisam u mogućnosti da učitam ovaj jedan fajl. Što je potrebno uraditi? Prvo, moramo studiozno pristupiti padinskim procesima. Šta znači padinski procesi? Dakle, to su intenzivni procesi koji se dešavaju na padinama, a mi, recimo, u posmatranju ne možemo ih primijetiti u toku, recimo, jedne kalendarske godine. To su procesi koji se dešavaju neprimjetno, to su procesi razaranja stjenske mase na padinama. To su procesi najčešće nakon mrženja, nakon zimskog perioda, nakon intenzivnih kiša. Zatim, potrebno je istraživati padinske procese na kolektivnom nivou. Dakle, nemoguće je, bar u nekim situacijama, kada se istražuje jedna parcela ili se istražuje samo za jedan objekat. Koliko mi to radimo? Koliko već preveniramo? Nisam vas dobro razumio. Koliko već to radimo? Kako? Ha, vjerujte da ne radimo baš mnogo. Radi se od slučaja do slučaja. Dakle, kako se sad trenutno radi, bar u Bosni i Hercegovini, u većini općina, ukoliko neko traži urbanističku ili građevinsku dozvolu, onda najčešće opštinske službe pristupe samo datom objektu, odnosno datoj parceli. Potrebno je pristupiti istraživanju kompletne padine. Nemoguće je pristupiti samo jednom malom objektu. Najčešće u prigradskim područjima to su male parcele od recimo 300 do 1000 kvadrata i to je neznatno za jednu padinu. Dakle, vrlo važno je da ispitamo padinu i da je, kažemo, u kojoj mjeri imamo rizik i hazard da se nešto može desiti, a na osnovu toga da počnemo kontrolisati te procese i na osnovu toga možemo izdavati urbanističke i građevinske dozvole za sve objekte koje bi gradili na datoj padini. To bi bilo daleko jeftinije, daleko efikasnije, daleko brže, daleko sigurnije. Profesore, kakve imamo mi sisteme ranog upozorenja na klizišta, na poplave? Vidimo kako se to užurbano radilo u zemljama okruženja. Vidite, evo u Tuzli imamo već sistem koji još uvijek nije potpuno zaživio. Potrebno je još naći način kako alarmirati stanovništvo. Sistem upozorenja već postoji, recimo u slučaju ekstremnih padavina. Kad je pitanje Tuzla, to znam sigurno. Ne znam za ostale dijelove Bosne i Hercegovine. Ali nije to samo dovoljno. Imali smo situaciju u Italiji i u Austriji prošle godine i ove godine također. U Japanu slična situacija. Dakle, Japan je najviše otišao u ranom upozorenju. Međutim, i tada se dese propusti. Jedan dio stanovništva se upozori, do jednog dijela stanovništva dođe upozorenje, sklonu se i slično. Međutim, ne svi, ipak se dese čak i smrtni slučajevi. To se dešavalo, vidjeli smo čak i u Austriji koja je također uvela, evo i u Sloveniji, slična situacija, imamo sistem ranog upozorenja. Dakle, dobro je da mi to uvedemo, dobro je da uvedemo karte podložnosti na klizanje i osjetljivosti. Ono što ja mislim daleko efikasnije jeste da kontrolišemo urbanističke procese. Dakle, da mi u urbanističkim službama, prije svega u općinama i u kantonima, moramo imati obučene ljude, moramo imati veći broj uposlenika i ti uposlenici u stalnom su u kontaktu sa građanstvom, odnosno sa ekspertima i na takav način da kontinuirano pristupamo adekvatnim mjerama. To znači u nekim situacijama potrebno, ne znam, ugraditi neke konstrukcije, spriječiti, u nekim situacijama i ne mora da znači. Nekad treba uspostaviti monitoring klizišta, zavisno od slučaja do slučaja, zavisi koji tip klizišta. U ovom slučaju vidjeli smo u Jablenci da su to bili takozvani debrisi, to su brzi bujični tokovi sa blatnjevim tokom i sa kamenom. Ali recimo u Tuzli to i ne mora biti tako ili u Srednjoj Bosni i sl. Dakle, zavisno od tipa klizišta možemo i pristupiti različitim mjerama. I sve to govorim da je potrebno raditi u preventivnom smislu. Samo ako radimo preventivno, tad ćemo sačuvati i infrastrukturu, i ljude, i objekte. Tako je, svijest kod pojedinih građana, stanovnika okolnih naselja u Mostaru već je proradila, već preventivno djeluju. Situacija je u Donjoj Jablanci pokrenula je lavinu i ohrabrila građane određenih mjesta da progovore, da kažu, da pričaju o nelegalnim stvarima koje se dešavaju na obroncima naših lijepih planina i brda. Tako su mještani naselja Miljkovića i Kozica kod Mostara, ali i Gubavice i Pjesaka, Međina, strahuju da bi njihova naselja mogla stradati. Na to su ukazali mirnim protestom gdje su poručili da ni pod koju cijenu neće dozvoliti da se na brdima iznad njihovih kuća prave solarna postrojenja bez njihove saglasnosti, ali i potrebnih dozvola. Odlukom Ustavnog suda od 11.7.2024. godine da je trajna prenamjena državnog šumskog zemljišta u građevinsko zemljište nezakonita i neustavna, odnosno da se smatra raspolaganje državnom imovinom, a zabrana raspolaganja državnom imovinom je na snazi, što znači ne mogu općine, županije i entiteti raspolagati državnom imovinom. To može samo Bosna i Hercegovina. Mi tražimo na isti način da vlada HNŽ na čelu sa premijerkom Marijom Buhač provede odluku Ustavnog suda i poništi sve trajne nezakonite prenamjene državnog poljoprivrednog zemljišta u građevinsko zemljište za potrebe solarnih postrojenja. Mi mještani da tražimo 100 kvadrata kuću dijete da napravi ne možemo je dobiti. To je državno zemljište, ne možemo dobiti. I prema tome ja stvarno ne znam gdje ovo vodi. Ako mi dozvolimo sada da investitor napravi solarno postrojenje nama iznad glave, mi ne želimo slučaj Međina, ljudi, evo, svaka kiša, dežuranje, nema spavanja, izlaze s baterijama gore na brdo. Profesore, šta se dešava sa prostornim planiranjem? Je li olako skrnavimo prirodu? Rade li se adekvatne analize prije nekih građevinskih investicija, nekih projekata, radnje na terenu? Da, evo, gledao sam u vašem prilogu i problem izgradnje solarnih panela, eksploatacije kamena na kamenolomima i sl. Hoću da kažem da mi moramo eksploatirati prirodne resurse. Vrlo važno da eksploatiramo, evo, recimo, solarnu energiju koja je u ovom trenutku prihvatljiva. Od nas se to traži da izvršimo dekarbonizaciju i da praktično pređemo na obnovljive izvore energije. Kamen kao prirodni resurs je također važan. Mi upošljavamo našu prirodu. Bez toga ne bi mogli graditi infrastrukturu i objekte. Ali mislim da postoji jedan termin u nauci, to je održivi razvoj. Ako bi primijenili pravila održivog razvoja, onda tu ima mjesta i za solarne panele, i za kamenolome, i za stanovništvo i naselja. Sve se može uraditi u najboljoj mjeri ukoliko adekvatno planiramo prostor. To znači, mogli ste da vidite recimo u Austriji ili Sloveniji, na jednom mjestu su naselja, na drugom mjestu su kamenolomi ili ne znam solarni paneli i jedni drugim ne smetaju. Ukoliko mi haotično gradimo, ukoliko nekontrolisano gradimo, ukoliko imamo nelegalne objekte, a isto tako i nelegalne kamenolome, onda šta ćemo dočekati? Dočekat ćemo jedan haos, katastrofu. Dakle, što prije uhvat se u koštac, što jednostavnije dozvoliti budućim investitorima. Pa neka naših investitora i u solarnih panela i kod kamenoloma trebaju nam. To je razvoj Bosne i Hercegovine. Ali isto tako dozvoliti i gradnju objekata i da čuvamo stanovništvo. Može se, siguran sam da se može. Mislim da samo treba obučiti ljude u općinama, treba koordinirati, treba malo više raditi. Naravno, iza toga treba se uvezati kad su u pitanju nadležnosti između kantona, općina i federacije, odnosno entiteta i države. Ovdje imamo i problem državnog zemljišta koje nije regulisano, pa hajte da se to što prije riješi. To je moj poziv. Profesore, zadesile su nas poplavi 2014. Teritorijalno su zahvatile veće područje. Ove su u smislu nenadoknadivog gubitka ljudskih života poraznije gore. Sada, možemo li govoriti o karakteru poplava iz 2014. kao i ovih od prošle sedmice? Ove poplave iz 2014. bilo su mnogo katastrofalnije, obimnije. Zahvatili su veću površinu i imale su karakter, ajde recimo vidjeli smo u Maglaju, djelimično karakter bujičnih, ali ne u potpunosti bujičnih, to su više bile poplave koje su vezane za priravničarski teren gdje su poplavljene područje Bijeljine i područje Rijeke Bosne dominantno. U Jablanici i u Fojnici, u Kiseljaku se desile bujične poplave. Dakle, to nije isto. Bujične poplave su potpuno drugačije karaktera. Brzo dođu, brzo prođu. Razorne su, donesu sa sobom jako mnogo materijala, dok ove poplave iz 2014. su, kažem, imale neki mirniji, ali vrlo intenzivan karakter. Dakle, i na jedno i na drugo trebamo obratiti pažnju i prilagoditi se jednim i drugim. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.